Domoljub, suborac, prijatelj, brat, čovjek. Sve to bio je Marko Babić, pukovnik Hrvatske vojske i branitelj u Domovinskom ratu. Umro je 2007. godine od posljedica moždanog udara u 42. godini života. Kao branitelj ostavio je značajan trag u obrani Vukovara, a pamti ga se kao legendu Strpinske ceste. Sudjelovao u obrani aktivno, vrlo aktivno, kao jedan od zapovjednika, kao zamjenik zapovjednika treće bojne, čovjek koji je ustrojio cijeli protuoklopni sustav i za kojeg se veže jedna nevjerojatna činjenica da je u jednom danu onesposobio, uništio 14 neprijateljskih tenkova. Kamo sreće da je i danas takvih ljudi, da imamo takvih ljudi puno više. Nažalost, puno takvih je izginulo 91. Da nije bilo njega i sličnih njemu, vjerojatno bi situacija u Hrvatskoj bila sasvim drugačija. Ovako smo na neki način uspjeli stvoriti državu, nije još onako kako bi svi htjeli da ona bude, ali dužnost nas koji smo ostali živi je da nekako pokušamo to promijeniti i da napravimo po mjeri onih koji su dali živote da mi danas živimo u slobodnoj državi. Nije bio samo hrabri branitelj, nego i brat. Sestri Marka Babića ovaj dan posebno je tužan, ne samo zbog brata, već i roditelja ubijenih u ratu. Nikako ne mogu pomiriti se s tim da 30 godina početka rata, da ja još uvijek tražim kosti pokojnih roditelja. Brat je bio ratnik. Radio je što je znao i umio. Tada u ratu, sticajem okolnosti, vjerojatno ni on nije želio to, ali tako je ispalo da je imao petlje neke stvari napraviti prvi put, odmah sad. Takav je bio kao i dijete, svoje glav. Da je bio velik čovjek potvrđuju oni koji su s njim u obrani bili rame uz rame. Na ovakvim obilježavanjima emocije su pomiješane. Glupo je da polažu vijence ispred Sabora ljudi koji nisu Marka Babića i Blagu Zadru vidjeli u životu, a čovjek koji je u Saboru, koji je bio od prvog do zadnjeg dana Blagu vukli mrtvog, kad je poginio bio sa njim, da ja stojim sa strane i gledam. Meni to ne smeta, ali to znam da to njih dvojica ne bi željelo. Danas nas jako puno bilo ovdje i to mi je drago vidjeti i mislim da je bila dobra poruka i pouka da svi političari malo češće dođu na ovakve obljetnice, na ovakva mjesta, jer doista od ljudi poput Marka Babića svi zajedno možemo učiti. Ono što je zanimljivo za Marka Babića, ali ne iznenađujuće za one koji su ga dobro znali, nakon rata odbio je otići u mirovinu. Umjesto toga, pobrinuo se da ono što se dogodilo nikada ne zaboravi. Uz Dominika Galića i redatelja Eduarda Galića producirao je dokumentarni serijal Heroji Vukovara.